Благословена, Слава Сава и Увек, и у Совеков и Векова. Blagoslovi ovaj hljeb, pšenicu i ovo vino, duhom Tvojim svetim, jer si svet svakda, sada i uvijek, i u sve vjekove vjekova. Amin. U slavu i čast svetitelja Save, prvog srpskog arhijepiskopa i učitelja, prinosimo Ti, Gospode Bože, sve ščedru žetru prevesti, Tvoj žrtvenik. Amin. U ime Otca. Amin. Sina, amin, Svetoga Duha, amin, svegda nini i prisno, i vo vijeki, vijekov, amin. Vo slavu i čast Svetoga Save, prvoga srpskog arhijepiskopa i učitelja, prinosimo Ti, Gospode Bože, sve ščedru žrtvu prevesti, Tvoj žrtveni, amin. Direktore Kolačaru, budući Kolačaru i djeca, hajde ovo je prije svega vaša slava, dođite ovamo. Hristos posrijede nas, kaže jeste vječe. Hristos posrijede nas, jeste vječe.